Magični kristal. Mini fantazijski roman. Biblioteka mašte. Virel. U srcu drevne šume Eldara, gdje drveće šapuće tajne starijih od vremena, živio je dječak po imenu Aron. Imao je 13 godina i srce puno pitanja. Svi u selu Stjenka znali su da u šumi postoji nešto. Noću bi se odande čulo tiho svjetlucanje. Ne zvuk, nego svjetlost koja je imala ritam, kao da diše. Aron nije bio hrabar, ali bio je radoznao. A radoznalost je, kako mu je govorila baka Mira, ponekad jača od straha. Te noći uzeo je fenjer i krenuo. Šuma ga je primila u tišinu. Koračao je po mahovini, slušajući kako mu srce lupa glasnije od koraka. Fenjer je davao slabu svjetlost. Drveće se nadvisivalo poput divova. Nakon sat hoda, ugledao je izvor svjetla. Između dva hrasta, u dubini kamena, pulsirao je kristal veličine šake. Modre i zlatne boje izmjenjivale su se poput plima i oseka. Aron se sagnuo. Kristal nije bio vruć. Nije bio hladan. Kada ga je dotaknuo, osjetio je nešto čudno, kao da mu netko šapuće iznutra, direktno u misli. Konačno, rekao je glas. Nije dolazio izvana. Bio je u njemu, a ipak nije bio njegov. Miroljubiv. Drevni. Kao zvuk rijeke koja teče milijunima godina. Aron je htio pustiti kristal, ali nije mogao. Ne iz straha, nego jer više nije htio. Osjećao se kao da drži nešto što je oduvijek trebalo biti u njegovim rukama. Tko si ti? Pomislio je Aron. Kristal je zasvjetlio jače. Glas mu je odgovorio. Ja sam sjećanje ovog mjesta. Čuvam ono što je šuma zaboravila. A ti si taj koji može slušati. Aron se bacio na travu. Iznad njega krošnje su se lagano ljuljale. Kristal je ležao u dlanu, topao poput ruke prijatelja. I tada je počeo. Kristal mu je pripovjedao. Davno, rekao je glas, ova šuma je bila most između dva svijeta. Ljudi i duhovi živjeli su zajedno, dijelili vatru i priče. Granica nije bila zid, granica su bila vrata. Ali jednog dana strah je pobijedio. Ljudi su sagradili ograde. Duhovi su se povukli. Šuma je ostala između, sama, čuvajući sjećanje na oba svijeta unutar jednog kristala. Zašto ja? Upitao je Aron naglas. Kristal je zatreperio, jer si ušao bez mača, bez namjere da uzmeš. Samo si htio znati, a znanje traži otvorene ruke, ne stisnute šake. Aron je pogledao svoje ruke. Male, pomalo prljave od zemlje. Obične ruke dječaka iz malog sela. Pa ipak, u njima je ležalo nešto što je čekalo generacijama. Te noći kristal mu je pokazao slike. Stara naselja. Vatre oko kojih su sjedili i ljudi i bića od svjetlosti. Smijeh koji se nije mogao razlikovati, bio je isti s obje strane. Pokazao mu je i rat. Tihi, postupni rat straha. Kako su se ograde gradile po noći. Kako su djeca prestajala slušati priče. Kako je tišina zamijenila razgovor. Što trebam učiniti? Šapnuo je. Kristal nije dao gotov odgovor. Umjesto toga, prikazao mu je sliku. Aron, malo stariji, sjedi kraj vatre. Oko njega djeca koja slušaju. Pripovjedač. To je bilo sve. Ne ratnik, ne čarobnjak, ne odabrani heroj s mačem. Samo netko tko pamti i dijeli. Netko tko gradi mostove od riječi. Aron je duboko udahnuo. Šuma je i dalje šuštala oko njega. Kristal je i dalje sjao, ali sada tiše, smireno, kao da je odmorilo nešto što je dugo nosilo teret. Mogu li te ponijeti? Upitao je. Kristal se ugasio, a onda se pojavio trag svjetla, ne u kamenu, nego u Aronovim očima. Ogledao ih je u lokvi vode kraj kamena. Sjajile su. Kristal je ostao u dubini, ali nešto od njega otišlo je s Aronom. Ne moć, ne čarolija, samo sjećanje, samo istina. A istina, koliko god mala, mijenja onoga tko je nosi. Aron se vratio kući pred zoru. Baka Mira sjedila je na pragu, zamotana u šal, kao da ga je čekala. Pogledala ga je u oči i samo kimnula. Znala je. Oduvijek je znala. Bila sam tamo i ja, rekla je tiho. Davno. Kristal tada nije htio razgovarati sa mnom. Nasmijala se, no u smijehu je bila tuga.
ali poslao me natrag. Rekao je, čekaj. Aron je sjeo kraj nje. Jutro je polako osvajalo nebo bojom breskve. Čekala si mene? Upitao je. Baka je stisnula njegovu ruku. Čekala sam nekoga tko će nastaviti. Te zime, Aron je počeo pripovijedati. Isprva sam o djeci u selu, uz vatru. Pričao je o šumi, o kristalu, o zaboravljenim mostovima. Djeca su slušala s otvorenim ustima. Odrasli su u početku odmahivali glavom. Bajke, govorili su. Dječje priče, ali neka su lica, dok su slušala, dobivala čudan izraz, kao da se sjećaju nečega što nikad nisu doživjeli. S proljetnim cvjetanjem, nešto se promijenilo u stjenki. Ograde su i dalje stajale, ali vrata na njima češće su bila otvorena. Stranci su češće bili pozvani na večeru. Aron nije znao je li to njegova zasluga. Nije ni pokušavao to izmjeriti. Nastavio je pripovijedati u selu, pa u susjednim selima, pa u gradu za kojim je put vijugao planinom. Svugdje je nalazio iste oči. Ljude koji su zaboravili da slušaju. Koji su bili siti vijesti, ali gladni priča. Koji su znali činjenice, ali su izgubili smisao. Kristal je bio u svakom od njih. Jednog dana, mnogo godina kasnije, vratio se u šumu. Bio je odrastao muškarac, s bradom i umorom u koracima, ali u dubina u kamenu bila je prazna. Aron se nasmijao. Nije bio tužan. Razumio je. Kristal nije nestao. Rasuo se. U svaku priču koju je ispričao. U svako dijete koje je slušalo i sutra prepričavalo dalje. Sjeo je na isti kamen gdje je kao dječak sjedio i plakao. Šuma je šuštala oko njega. I tada, samo na tren, ugledao je između drveća trag zlatno-modrog svjetla. Nije trčao za njim. Samo je kimno. Kao pozdrav. Kao zahvala. Kao razumijevanje između dvoje koji su dijelili nešto što se ne može objasniti, samo doživjeti. Kristal je živio dalje. Ne u kamenu, u glasovima. U pričama koje putuju od usta do uha, od srca do srca, čuvajući sjećanje na ono što smo bili i podsjećajući nas na ono što možemo postati. I svake noći, negdje u šumi Eldara, između dva hrasta, u dubina u kamenu bi tiho zasvjetlila, čekajući sljedeće dijete, sljedeće otvorene ruke, sljedeći glas koji će nositi sjećanje. Kraj. Magični kristal. Mini fantazijski roman. Na kraju naše male avanture, nadamo se da vam se svidjelo putovanje kroz priču Magični kristal. Ako vas je ova fantazijska priča barem na trenutak odvela u svijet magije, tajni i drevnih moći, onda je naša misija uspjela. Ako poznajete nekoga tko voli fantaziju, čarobne svjetove i priče pune misterije, podijelite ovaj video s njima, možda i oni požele zakoračiti u svijet magičnog kristala. Također, pretplatite se na kanal i lajkajte video u znak podrške nastanku novih fantazijskih priča i mini romana koje ćemo zajedno otkrivati u budućnosti. A sada nas zanima vaše mišljenje. Kako vam se svidio ovaj mini fantazijski roman Magični kristal? Napišite u komentarima svoje dojmove, voljeli bismo čuti šta mislite i kakve biste priče željeli slušati sljedeće.